Okrugli stol je na jednom mjestu okupio organizatore vjenčanja, turističku zajednicu Istre, fotografe, turističke tvrtke, cvjećare, proizvođače slastica te modne agencije. Pokušavamo dakle ponuditi stranim gostima Spoznaj News isto tako kao jednu turističku destinaciju gdje bi znači mogli pronaći sve na istom mjestu potrebno za organizaciju vjenčanja, govorimo dakle o inozemnim mladencima, i isto tako sudjelovati na stranim sajmovima kroz promociju Spoznaj Newsa kako bi se Istra kao wedding destinacija i svi dakle izlagači samog Spoznaj Newsa, ponuđači dakle usluga mogli prezentirati i na stranim sajmovima. Doduše, mladencima na put znaju stati administrativne prepreke poput ishodovanja dozvole. Kad se i to riješi, ne mogu se vjenčati na bilo kojoj javnoj površini. Na jedinicama lokalne samouprave je definiranje karata lokacija koje se u određeno vrijeme mogu koristiti za odvijanje vjenčanja, kao i procedure izdavanja dokumenata kojim bi se po određenim uvjetima i uz određenu naknadu organizatoru lokacija dala na korištenje. Iako posla ima, Istra već sad primamljiva posebno ruskim mladencima, privlači ih more. Blizina izuzetno lijepih plaža na kojima se može održati vjenčanje, i u drugu ruku to je značajno smanjene troškove vjenčanja, jer Ruse, kad se usporedi cena jednog vjenčanja u Rusiji i vjenčanja u Istri, recimo da je u Rusiji samo pir, znači samo hrana, košta duplo više nego kompletno vjenčanje, sad govorim za 15 osoba na primjer, ovdje u Istri sa letom, sa smještajem i tako dalje. Samo je za ovu godinu, kaže Olga, stiglo preko 50 upita iz Rusije, a za uspjeh je potreban i kvalitetan marketing. Želimo naše zaključke uputiti na razini zakonodavstva, da se definiraju pristojbe za organizaciju vjenčanja na terenu, da budu u okvirima realnih troškova koji su normalni i prihvatljivi onima koji žele organizirati svoje vjenčanje na području Hrvatske van matičnog ureda. Stranci sudbonosno da najčešće žele izgovoriti uz prirodnu ljepotu ili kulturni spomenik po kojem je neki kraj poznat. Ovo je upravo idealna ponuda koja bi omogućila našoj destinaciju da ojača ponajviše u proljeće i na jesen. Dakle, tamo gdje smo mi manje, znači, poslujemo. Jest da se u zadnjih nekoliko godina ta ponuda, odnosno priljev gostiju se povećao i povećava se iz godine u godinu, ali mi moramo ponuditi naravno neke dodatne sadržaje. A da su na pravom tragu potvrđuju i strani mediji. U turističkoj zajednici Istarske županije krajem ljeta 2014. uputili su javni poziv svim partnerima koji sudjeluju u organizaciji vjenčanja. Na taj način su umrežili eksperte. Temelj je to ka brendiranju destinacije.